Lijep pozdrav, ja sam Karla Dragica Pongrac, volonterka i voditeljica radionice Umijeće življenja. Danas nastavljamo sa našom Disneyevom metodom, odnosno, kako smo rekli, najsigurnijom metodom ostvarivanja ciljeva ili rješavanja problema. Prošli smo već tri koraka i razmišljali smo o tome što ćemo najsavršenije dobiti, osjećati, doživjeti kada ostvarimo svoj cilj. Onda smo kritički razmišljali o tome koje bi nas problemi mogli zadesiti putem ili blokade, prepreke. Onda smo razmišljali o rješenjima i tražili alternativna rješenja za ostvarenje tog određenog cilja kojeg smo si zamislili. I danas ćemo zajedno sa Disneyjem u narančastu sobu. U narančastoj sobi čeka nas savjetnik. Dakle, to je onaj viši dio nas. Onaj dio nas u kojem kreiramo, stvaramo, zamišljamo, planiramo. Taj viši dio nas, u kojem je i naša duhovna dimenzija, taj dio nas, kao neka vrsta savjetnika, na kraju jednostavno poveže sve ono što smo do sad razmišljali i stvori određenu cjelinu. Ima na umu i onu ljepotu koju želimo postići kada ostvarimo cilj, ima na umu sve te prepreke koje bi nas mogle zadesiti na putu, ima na umu alternativna rješenja koja smo pronašli već unaprijed i pokušali riješiti što se riješiti može, da bi sada na kraju zajedno sa tim višim dijelom sebe mogli sasvim sigurno, suvereno i kompetentno krenuti u ostvarivanje svog cilja. Rekli smo korak po korak, s povjerenjem u sebe, bez obzira što nam se na putu dogodi, da li smo predvidjeli te teškoće ili nismo predvidjeli, jer iskreno ne možemo baš sve predvidjeti unaprijed, ali moramo biti spremni na ta negativna iznenađenja. I kao što smo rekli sebi u tom realnom dijelu sebe, da mi imamo rješenja i da rješenje uvijek postoji, ako nam se zaista nešto ispriječi na putu što nismo planirali i što nismo predvidjeli, mi ćemo sada, upravo sada kad nam se to dogodilo, mi ćemo sada stati i razmisliti kakvo rješenje postoji i za ovaj problem ili i za ovu situaciju i naravno s povjerenjem u sebe opet ćemo ga naći. Tako da savjetnik želi reći da ništa nije nemoguće, da sve ono što zaista želiš već postoji u tebi i imaš određene sposobnosti, određene vještine i određene mogućnosti da to postigneš, jer želje nam ne padaju s Marsa. Želje i potrebe, čežnje dolaze iznutra, iz nas. I ako je neka želja osobna vrlo, vrlo važna za nas i za naš život, onda sigurno postoji i način na koji se ona može riješiti. Dakle, baš u svemu, pa i u ostvarivanju ciljeva, važno je povjerenje prema sebi. Važno je to koliko imamo onog iskrenog, prirodnog samopouzdanja i samopoštovanja. Koliko se mi stvarno možemo pouzdati u sebe, koliko mi poštujemo sebe i sve ono što smo do sada ostvarili. Pa onda, uz to malo prirodnog samopouzdanja i povjerenja, uistinu možemo naći rješenje za svaki problem
i tako će onaj naš student o kojem stalno govorimo, uzeli smo ga kao primjer, dakle on će proći kroz prepreke svoga studija i neki težak ispit ipak će položiti ukoliko mu je zaista stalo do tog da diplomira, da jednog dana postane stručnjak, da postane slobodan čovjek. I on će upravo u tome pronalaziti motiv kad mu bude teško da napravi još malo napora i da zaista dođe do kraja, do cilja. A onda kad smo došli konačno do cilja, onda ćemo ubrati kao plod svoga rada i svoga truda sve ono što smo maštali kada smo si postavili idealnu sliku o tome što ćemo sve dobiti kada ostvarimo cilj. I sada kada smo ostvarili cilj, jako je važno da ne podrazumijevamo to, da ne propustimo taj trenutak uspjeha, dovršetka čitavog tog puta, jer izuzetno je važno čestitati sebi, sam sebi priznati da sam sretna, da sam ponosna na sebe, da sam se zaista jako, jako trudila i da zaslužujem sada i sreću i ponos i radost i da zaslužujem čestitke od onih koji me vole i koji me okružuju i kojima je isto tako drago što sam postigla taj cilj. Tako da kad čestitamo sebi, kad zahvalimo tim svojim unutarnjim resursima, tim unutarnjim stručnjacima koji su nam pomagali, kada zahvalimo iskreno, onda je to zaista ostvarenje tog cilja. Jedino na što trebamo paziti uvijek i kod svakog ostvarenja bilo kojeg cilja, to je da nikoga ne oštetimo, da postignemo ono što smo mi željeli i ono što nama treba, ali da ne oštetimo nikoga, da to što ostvarimo taj cilj bude ono što se u psihologiji zove najveće zajedničko dobro ili najveće božansko dobro, kada ono što ja ostvarim za sebe može biti radost, može biti korisno i dobro i za ljude oko mene. Nisam nikoga oštetila dok sam ostvarivala svoj cilj i zapravo nemam nikakav neugodan, negativan rep iza sebe, nego čista radost, čista sreća, čisto zadovoljstvo, što je nešto što je možda bilo naporno, možda se činilo u nekim trenucima čak i nemoguće, što je to nešto ostvareno. Baš velika sreća i velika radost. Pa imajte povjerenja u Disneyevu metodu i pokušajte neki manji problem riješiti. Vidjet ćete kako se osjećate puno samopouzdanije, puno kompetentnije kada stvari stavljate na papir i kada slijedite ta 4 Disneyeva koraka. Sigurno će biti ostvaren bilo koji cilj, da li neki jako malen ili jako velik, svejedno, sigurno metoda je sigurna, metoda je dobra i pomoći će nam onda kad mi sami ne bi znali što sada. Dakle, ja vama čestitam na svim budućim ostvarenjima i rješenjima i želim puno, puno dobra i uspjeha na privatnom i bilo kakvom vašem životnom cilju i području. Lijep pozdrav i doviđenja do sljedećeg susreta.